Financijske trendove u eurozoni najbolje prati HNB, što je logično. Hrvatska narodna banka je bila zadužena da nas uvede u euro, pa najbolje zna kako se to radi. Tako su eto izdali aplikaciju EuroHR kako bi tobože olakšali građanima prelazak na euro, to jest omogućili im lakše preračunavanje kuna u eure i obratno. Aplikacija je u suštini je obični kalkulator, ali eto, ne morate utipkavati množenje i dijeljenje, jer je tečaj fiksan, pa automatski pretvara jednu valutu u drugu. Ali taj neviđen izum, koji je izumljen inače još početkom 70. godina prošlog stoljeća, zove se džepni kalkulator, HNB je platio pet tisuća kuna. 275 tisuća kuna za aplikaciju koja je obični džepni kalkulator. Koliko je to napredna tehnologija, dokazali su i polaznici STEM radionice iz Pazina. Učenici od trećeg osnovne do trećeg srednje napravili su aplikaciju s istom funkcionalnošću i to tijekom samo jedne radionice. Ali HNB se očito voli razbacivati parama. Sjetimo se samo onih skupo plaćenih reklama za euro, gdje nam neka baka i neki pekar poručuju da oko svega toga ništa ne trebamo brinuti. Jer HNB će bez problema skuriti ne 275 tisuća kuna, nego 27 milijuna kuna. Toliko je naime na promotivnu kampanju za uvođenje eura potrošio HNB. 27 milijuna kuna da bi se građanima objasnilo kako se kune mijenjaju u eure. Građanima koji su samo par godina uspješno promijenili tri valute iz dinara Jugoslavijanskog u, u Hrvatski dinar, iz Hrvatskog dinara u kunu, a zapravo su cijelo vrijeme istodobno paralelno sve računali u njemačkim markama. I to u vrijeme kad nije bilo ni interneta, ni mobitela, ni koje kakvih aplikacija. Ali i tad da tada nije bilo ni novaca za baku. Bako, pa si vidjela ti ovo? Pa sveže ti poskupjate. Ma nič, da se te ne vrini.